Kako učiti manje, a znati više? Odgovor na ovo vječno pitanje mogli su čuti polaznici predavanja koje je na Fakultetu agrobiotehničkih znanosti u Osijeku organizirala udruga Duhos. Kroz svojih 19 godina koliko već učim, nikad nisam naišao na informacije o tome kako učiti. Često sam radio greške po pitanju prehrane, tjelovježbe, spavanja. To su bile neke ključne greške koje sam činio, a o kojima mi nitko nije govorio. Osim toga, o tome koliko je važna motivacija za samo učenje i najvažnije, koje su metode najbolje za učenje. Često puta pribjegavamo najjednostavnijim metodama, kao što su jednostavno čitanje, podvlačenje, pravljenje sažetaka, ali još od Drugog svjetskog rata provodila su se istraživanja koja su dokazala da su zapravo te metode neučinkovite i da postoje dvije puno bolje i nadmoćnije metode pamćenja, to su aktivno prisjećanje i odvojeno ponavljanje. Osim toga, evo želja mi je da predstavim i jednu aplikaciju koja objedinjuje zapravo te dvije metode učenja, odvojenog ponavljanja i aktivnog prisjećanja i evo o tome je riječ danas bila. Sutra je ispit, učiti cijelu noć ili spavati. Učenje i tjelovježba, stigli li oboje? Kako to rade na Harvardu? Samo su neke od zanimljivih tema o kojima se govorilo na ovom predavanju. Pokušavamo studentima prenijeti nekakve neuroznanstvene spoznaje koje bi trebalo unaprijediti proces učenja. Konkretno moje predavanje se ne tiče samih metoda učenja, nego se tiče nekih nekognitivnih procesa koji utječu na edukacijski uspjeh. Znači vrijednosti spavanja, tjelovježbe i ispravne prehrane, te koliko je bitno ne uzimati stimulanse zato da bismo tobože poboljšali uspjeh učenja. Predavanje koje sam održala zapravo je pokušalo dati uvid studentima što je to učenje i da shvate kako učenje nije samo poznavanje i primjena određenih tehnika ili strategija učenja, nego je to zapravo jedan cjeloviti, složen sustav koji se odvija tijekom cijelog našeg života i koji trebamo zapravo nekako nadgledati da bi bili učinkovitiji. Tako da ono što sam primijetila kod studenata, da često možda odustaju od učenja, možda zato što ne poznaju ili nekakve tehnike, ali kažem nije stvar samo u tehnika, možda jednostavno ne razumiju i nisu prepoznali svoje potrebe i evo nadam se da sam ovim predavanjem uspjela im to približiti. Organizatori ovog događanja, članovi udruge Duhovnost osječkih studenata, napominju kako je ovo jedan od niza događaja kojim nastoje doprinijeti rastu i izgradnji mladih u različitim životnim područjima koje ih definiraju.